Zakon o principima lokalne samouprave Federacije Bosne i Hercegovine, službe novine 49/06, član 15. Načelnik u okviru svoje nadležnosti, između ostalog, izrađuje i vijeću na usvajanje podnosi i nacrt i prijedlog budžeta. Statut općine Velika Kladuš, član 43. Općinski načelnik kao nosilac izvršnih poslova u okviru svoje nadležnosti, između ostalog, izrađuje i općinskom vijeću podnosi na usvajanje nacrte i prijedloge godišnjeg budžeta. Poslovnik o radu općinskog vijeća, član 109. Nacrt, odnosno prijedlog budžeta, izvještaja o izvršenju budžeta i završnog računa budžeta općine utvrđuje općinski načelnik na prijedlog nadležne službe i sa obrazloženjem i potrebnom dokumentacijom dostavlja ih vijeću na razmatranje i usvajanje. Ja ne mogu da uđem u dimenziju razmišljanja gospodina Fihrta Bašića i nije mi to u nadležnosti. Ovdje tačno stoji metode iz 2015. kako je kreirano i koliko je predviđeno planom budžeta. Imate izvršenje sa 31.12.2015. godine, tako da ste dobili tačan podatak i pokazatelj koliko je izvršeno prihoda i rashoda za 2015. godinu. Mi smo imali, znači ovdje na ovome domu, razmatranja nacrta prijedloga budžeta gdje smo mi predložili da određene stvari ne mogu se finansirati iz ovoga budžeta i nama govorite da mi to ne znamo. Vijeće je usvojilo neke zaključke pa je to poništavano, pa je namjenski prihodi se trebali trošiti da se finansiraju plate mjesnih zajednica, savjeti mjesnih zajednica itd. Ja ne znam šta je sad stav pojedinaca u opštinskom vijeću. Zato smo vama za 2016. godinu ostavili mogućnost da vi kažete što želite. Znači ovdje piše što vi želite. Da prezentirate, znači, svoje znanja, umijeće i potencijale građanima općine Velika Kladuša i da kažete koliko će biti zaposleni, koliko će biti otkaza, koliko vi planirate u kapitalne investicije, koliko u tekuće grantove itd. A dali smo vam, znači, tačan podatak koliko je izvršeno sa 31.12. Ako želite nacrt, onda ga napravite onako po vašoj mjeri. Mi u službi i u općinskom organu uprave to ne možemo napraviti. Jer kad god smo napravili mi to za vas, to nije bilo dobro. E sad smo dali mogućnost, a to zakon, gospodin Bašić nije ovdje iščitao i poslovnik i statut opštine, da daje tu mogućnost. Znači, kad smo već izabrani zvaničnici i ja i vi, onda svak ne koristi svoju mogućnost u skladu sa zakonom i da to učini i napravi. Hvala. Ma mislim, ovdje načelnik kao da skače s kamena na kamen, tako se s određeni misli svojih prebaciva na druge. Čas kaže da ima, da je ponuđeno sa ciframa, pa onda kaže da nije, a zapravo nacrt kaže da nije, da su ove linije sve prazne za 2016. tako da stvarno nije ni ponuđeno. A druga stvar, nema to da li mi želimo ili ne želimo, nego zakon je propisao kako. Mi možemo željeti mnogo stvari, ali stvarnost je nešto drugo. I još jedna stvar da kažem, mišljenje komisije koja je tretirala ovaj materijal kaže ovako. Komisija nije razmatrala nacrt odluke o budžetu za 2016. godinu iz razloga što nije ispoštovana procedura propisana zakonom o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine, te nisu ispunjeni minimalni uslovi na temelju kojih bi komisija uzela u razmatranje predloženi nacrt odluke o budžetu za 2016. godinu. Mislim da je ovo dovoljno jasno i nedvosmisleno. Znači, zadatak ove komisije nije da ulazi u osnovanost, nego da vidi zaglavlje i kraj. Da li su ti ispunjeni uslovi, da li se je pozvalo na adekvatne propise, članove zakona i tako dalje. Vi kažete da je prazni. Pa evo, otvorite sljedeću stranicu pa pročitajte da ovdje stoje, znači, prihodi, rashodi i ukupno što treba. Stoji. Evo,
Znači imate dvije kolone brojeva, a treće je vaše želje su. Na trećem mjestu ovo piše 2006. su želje. I pogotovo tamo se navodi mišljenje određenih članova komisije, kažu neozbiljni. Pa kad su predavali vas sa grafenik što nisu zvali mene, oni su neozbiljni, dizali su ruke. Hvala. S tim u vezi moram napomenuti da je vijeće u skladu sa svojim zakonskim i statutarnim i poslovničkim obvezama kada je dobilo isključivo prijedlog budžeta u 12. mjesecu konstatiralo da isti nije dostavljen u skladu sa zakonom o budžetima, jer da se razumijemo sva procedura podliježe tim zakonom, i s tim u vezi naložilo općinskom načelniku da nacrt budžeta dostavi na prvoj narednoj sjednici. Radi javnosti ću podsjetiti da prva naredna sjednica od tog zaključka kad je stupio na snagu je bila 18.2. i nismo imali nikakav prijedlog nacrta, odnosno zaključak vijeća tada nije ispoštovan. Kada je dostavljen ovaj nacrt, također sam na kolegiju postavila pitanje i stručnom savjetniku za normativne poslove da li to kolegije obvezuje s obzirom da takav akt vezano za nacrt budžeta koji u preambuli ima određeni član zakona o budžetima uopće nije u skladu sa tim članom. I podsjetit ću da u skladu sa članom na koji se poziva ovaj nacrt jasno precizira da obrađivači moraju dostaviti dokument okvirnog budžeta, a on podrazumijeva sve ovo što je kolega Bašić prethodno naveo, odnosno citirao zakonsku odredbu. Nažalost, većina u kolegiju nije bila zato da kolegiju u startu odbije da ne stavi ovaj materijal u saziv, čak što više ona je to dostavila ipak vijeću i vijećnicima da oni odluče da li će raspravljati o ovakvom aktu koji jeste. Što se ti... Prije svega, ko je odgovoran da bi on danas pojavio se na ovom dnevnom redu? Odnosno, kad je ovaj materijal stigao u službu općinskog vijeća? Kad je kolegij održavan u zadnji moment, a sjednicu vijeća održavamo danas zadnji dan koji je moguć. Nacrt odluke o budžetu za 2016. godinu morao je proći analizu, raspravu i danas se mogao samo pojaviti u vidu prijedloga. Smatram da ni u kom slučaju danas ga ne možemo ni razmatrati u vidu nacrta, već u vidu prijedloga. A na način na koji je ponuđen i u kom vidu je ponuđen, smatramo da nije u skladu zakona, a vidimo i komisija za statut kaže da nije, da nema materijalno pravni osnov. Ovdje, kao što je način naglasio, mi imamo slučaj da je u decembru bio ponuđen prijedlog odluke o budžetu za 2016. godinu, ali isti nije dobio podršku, već je skinut sa dnevnog reda 29. redovne sjednice općinskog vijeća uz zaključak da se vrati u općinsko vijeće u vidu nacrta. Evo, kao što vidite, danas imamo ovo što imamo, a to je da budžet na općinskom vijeću nije bio tretiran. Drugo, da odluku o budžetu danas ne možemo tretirati kao nacrt, a da nemamo ponuđen prijedlog odluke o budžetu. U normalnim uslovima znamo svi, ili ga danas usvajamo, ili ga dajemo načelniku da proglasi, što je sasvim ispravno, jedno ili drugo. Pa ovako, što se tiče ove tačke dnevnog reda, odnosno nacrta odluke o budžetu za 2016. godinu, činjenica jeste da Zakon o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine, kao i Zakon o principima lokalne samouprave, naš statut, odnosno poslovnik, propisuje određenu proceduru donošenja budžeta općine u ovom slučaju. S druge strane, znači u decembru vi jeste imali ponuđen prijedlog budžeta od strane općinskog načelnika. Zauzeli ste stav, znači da ga nećete razmatrati u toj formi, ali ste ga mogli na toj sjednici razmatrati kao nacrt, jer je to bio budžet ponuđen od strane općinskog načelnika. Da li, bez obzira da li je on u formi prijedloga ili u formi nacrta, znači razlikovao se samo u jednoj riječi, tad su bili određeni parametri. Znači, mogli ste ga na toj sjednici vijeća razmatrati u formi nacrta, utvrditi onaj javnu raspravu, termin održavanja i obim i, znači, nakon provođenja tražiti da vam općinski načelnik ponudi prijedlog budžeta. Vi to niste učinili, znači, skinuli ste sa dnevnog reda tu tačku i donijeli ste zaključak da tražite, obavezujete općinskog načelnika da vam dostavi nacrt budžeta za prvu narednu sjednicu, znači znamo da nije dostavljen.
sada imate u formi nacrta, koliko je to opravdano ili neopravdano da vi to danas raspravljate, ja stvarno u to ne mogu ulaziti, znači zakon je propisao jasno ukoliko se, znači da se budžet može usvojiti do 31.3., danas je 31.3., u biti nema ni smisla da vi to da raspravljate jer imate nacrt, ne možete ni provesti javnu raspravu, ne možete doći do prijedloga. Znači, u ovom slučaju stvarno, kažem, nema, zakon nije ništa jasno propisao, nikakve će biti posljedice. Vi ćete sami odlučiti da li ćete raspravljati ili nećete raspravljati na ovom dnevnom redu. Znači, to treba da bude odluka vijeća jer to zakonskim aktima nigdje nije tačno i decidno definisano. S druge strane, redovna sjednica je bila ta prva naredna 18.2. Ni u tom sazivu se nije našao nacrt kako je to vijeće usvojilo. I treće, na toj istoj sjednici 18.2. podsjećam da je vijeće usvojilo program rada. Vi znate da u završnim odredbama programa rada jasno i precizno stoji kao i svih godina do sada da je obveza obrađivača do 1. u mjesecu dostaviti sve one materijale koji su predviđeni programom rada ovlaštenom predlagaču, dakle općinskom načelniku koji dalje upućuje materijale u proceduru kolegiju, a naravno kolegiji zasjeda, odnosno sazivaju se sjednice u skladu sa uputstvom. Ni to pravilo nije dakle ispoštovano, a još jednom da napomenem što se tiče i sadržaja i obveze obrađivača da također u završnim odredbama programa rada koje ovo vijeće usvaja stoji način kako su obrađivači dužni u kojoj formi da dostavljaju materijale kako bi vijeće moglo donositi zakonom utemeljene odluke. Kaže, ukoliko vijeće ne usvoji budžet do 31. marta tekuće budžetske godine, općinski načelnik proglašava budžet koji stupa na snagu danom objave u službenom glasniku općine Velika Kladuša. Znači u članu 120 statuta općine Velika Kladuša, znači ne piše ukoliko vijeće ne razmatra budžet, nego ukoliko vijeće ne usvoji budžet. Pitate koje je zato da se povuče, odnosno skine nacrt odluke o budžetu za 2016. godinu sa predloženog dnevnog reda. Dakle, za 18, protiv, nema nitko, suzdržani. 5. Konstatiram da je većinom glasova vijeće odlučilo povući, odnosno skinuti treću tačku dnevnog reda. Gospodine načelniče, da li vam je poznato da je nogometno igralište nogometnog kluba Krajišnik, odnosno tribine i ograda oko igrališta potpuno devastirane, odnosno potpuno porušene. Mene kao građanina i kao člana nogometnog kluba Krajišnik, jer plaćam godišnju članarnu i godišnju ulaznicu, zanima ko je dozvolio da se vrši neka rekonstrukcija tog objekta i ko uopšte vrši tu rekonstrukciju. Da li postoji neko odobrenje ili neka dozvola od strane općinske službe ili nekog drugog za izvođenje ovih radova na nogometnom igralištu nogometnog kluba Krajišnik? Meni koliko je poznato da je nogometni klub još uvijek u vlasništvu ove općine, odnosno ovoga općinskog vijeća, naravno i svih građana naše općine. Mi građani i ne znamo, moguće da je to čak i privatizirano neko, jer vidimo da svako neko upravlja tamo s tim. Gospodine Hajrudin Okanović me ugodno iznenadio i postavio je jedno vrlo korisno pitanje i ja vam se zahvaljujem na tome. Znači, kod opštinskog urbanističkog građevinskog inspektora se već nalaze određeni predmeti, a odnose se na nogometni klub Krajišnik, odnosno na sam stadion. Nikakvo odobrenje nije izdato od nadležne službe da se bilo šta dole može raditi. Ono zemljište i onaj prostor je i dalje u vlasništvu opštine Velika Kladuša, to dokazuje gruntovni izvadak. Znači, to se dešava da ljudi samo inicijativno ulaze u prostor i u državnu imovinu i na njoj vrše određene svoje privredne, privatne radnje itd.
svakako oni će biti u tome zaustavljeni. Jer dole se je planiralo, oni su nama prezentirali neke mega projekte, to su neki taver centri, shopping centri, stadion se okreće, ne znam, rađaju se neke nove aktivnosti, a svakako bez konsultacija, ne znam ako je došao na ovo vijeće, koliko znam da nije nikakva privredna inicijativa poslovno, odnosno udruživanje privatnih i društvenih sredstava i imovine. Poznat je lik predsjednika uprave nogometnog kluba Krajišnik po svojim linearnim istupima i samovoljom. I on to dokazuje na kantonalnim organima, on to dokazuje na opštinskim organima. Evo, imali smo nedavno tragediju koja se je desila u Saniteksu, to je u biti samovolja. I ja vjerujem da će pravna država, bez obzira da se upliću bilo kakvi osjećaji, odgovoriti adekvatno na sve ovo što se je desilo strane toga. Mi smo vezano za puno toga imali sastanak nedavno, vanrednu sjednicu štaba civilne zaštite, nismo objavili zaključke zbog toga što se provodi istraga, ali oni će svakako, kompletna informacija će biti dostupljena ovome općinskom vijeću i zatražimo jednu tematsku sjednicu pa nek se vijeće odredi ako će u biti ovdje u ovome gradu kaubojski se odnositi prema društvenoj imovini, ja za to nisam. I mi ćemo uputiti, znači ovdje će inspektor, budite uvjereni gospodine Okanović i ostali vijećnici sigurno djelovati na ovome području, jer ovo je svakako društveni objekat, tu su generacije i generacije šampiona izrašene na ovome prostoru, da bi se desilo na jedan način da se to privatizira. To je bilo pokušati privatizirati, ali je spriječeno. I koga vi gospodine ovdje pozivate da ispredima Soviju, Bako, Natko, Lano, Tamo? Znači, vi ste prilikom preuzimanja mandata uzeli jedan dio projekata putne komunikacije koji su bili potpisani ugovori. Mislim, gospodine, sačekajte da vam objasnim. Uzeli ste putne komunikacije gdje su bili potpisani ugovori, ljudi su svoja sredstva uložili, a vi ste te projekte gurali lijevo. Iz kojega razloga? Da objasnite meni i našim građanima. Iz kojega, znači, ste to... Uzeli ste nove putne komunikacije gdje ste izvodili zemljene radove po 2 km, a 500 metara asfalta smontirali. Šta je to? To je ono, iz ruke u ruku pa da popolimo. Jel to od vas spremno? Znači gdje znači, treba da punite budžet? Građane, gdje su prikazana sredstva od građana koji su uloženi u putnu infrastrukturu? Gdje je prikazan putna komunikacija Lači Ufrovići gdje smo mi dali 39.000 iz ruke u ruku, a vi rekli tako, mora biti taj izvođač oblašten za to, a ja iz ruke u ruku dao i danas nema fiskalnog računa. Energično nastupa, nemate potrebe. Doktorica Purić vam može propisati lijekove za smirenje. To nije problem. Molim vas, ovo je općinska vijećnica. Ovo nije trg mladih gdje vi možete da uličete i skačete na bilo koga. Znači, ponašajte se u skladu sa uzancom. Drugo, vi vrlo dobro znate za projekat uređenja stadiona. Jel znate? Vi ste član tog političkog lobija koji želi to da radi. Jeste li vi ove vlasnike, evo i ovdje 28, upitali, oni raspolažu s tom imovinom, da li su oni za to zainteresovani? Razumijete? Treba vam dati saglasnost da radite na njihovom zemljištu. Tako dalje. Odradi to je, kad vi niste upoznati, sliši vi prvišta glupost. Molim vas, ja ću vas zamoliti, nastavite li dalje vijećati... Zašto se radi? Vijećati vijećnike, ako je putni pravac bio i potpisana inicijativa. Gospodine načelniče, kad planirate izvršiti rekonstrukciju škole krova, područnoj školi Stabanđa, jer razlog tome je što prilikom svake kiše dolazi do prokišnjavanja škole i donji dio je zgrade uređen, pa bi bilo šteta da to kisne. Pa, molim se. Gospodin Jasmin Abdić je postavio jedno interesantno pitanje, možda je bilo i namjerno da bude provokativno, da li ću ja zamijeniti krov, ja koliko znam da nemam iskustvo u građevinarstvu i nemam građevinsku firmu da saniram krovište i nije u vlasništvu općine Velika Kladuša ovaj objekat. Mi jedino što možemo, a to ćemo sigurno i učiniti nakon što dobijemo budžet ovakav ili onakav, izvršiti sufinanciranje ovih građevinskih radova, a svakako prema onim potrebama koje izjasni škola. Gospodin Bašić je postavio jedno pitanje, ja sam prije par dana ovdje kod nas išao u katastar i čovjek sav sretan, moram vam dojam, veli sad možemo da izvršimo
priključivanje naših objekata, veli sve laburisti riješi. Ja jučer veli razgovarao s Rajkom i oni veli podržali ovu kantonu. Ovi bili protiv ovoga zakona. Molim vas da se... Ja sam u šoku osto. ...komentara i protivno neću vam dati da upredavate govornicu, odgovarajte na vama postavljeno pitanje u skladu sa vašim nazivom. Pa jeste, ovo je...